Bio ovo dio ugođaja sa sinoćnjeg posljednjeg u nizu koncerta Medulinskog koncertnog ljeta u crkvi Svete Anježe u Medulinu, na kojem su nastupili vrsni glazbenici Edi Šiljak na violini i Melita Lasek Satterwhite na klaviru. Na repertoaru je bio pomno odabran program s dijelima Debussya, Chopina, Elgara, Sarasatea i Rahmaninova, koja su glazbenici izveli nadahnuto i s puno emocija. Publika je, dignuši se na noge, bogatim ovacijama nagradila glazbenike koji su na kraju koncerta izveli još dva dodatka. Bio ovo koncert za pamćenje, kruna na kraju ljetne koncertne sezone, glazbeni događaj koji će s puno ljubavi ostati u srcima svih prisutnih. Mirrors of Love predstavlja zbir kompozicija, najljepših kompozicija u literaturi za violinu i klavir, koje sam htio predstaviti upravo tako u parovima, znači po dvije skladbe od svakog kompozitora. Iako su one vrlo slične, također su i kontrastne međusobno i upravo zbog toga ta glazba će uvijek biti bezvremenska. Jako sam uživala večeras na ovom koncertu i cijeloj izvedbi. Prekrasno je ponovno svirati pred publikom uživo nakon svih ovih lockdowna. Toliko nam je energije trebalo i toliko pozitive i izborom ovog programa smo željeli ljudima pokloniti jednu prekrasnu večer gdje će uživati u ljubavi i prekrasnoj glazbi koja je nama ispunila srca. Organizator Medulinskog koncertnog ljeta bila je turistička zajednica općine Medulin. Crkva Sveta Agneze je bila popunjena, što se kaže, do zadnjeg mjesta. Naravno, sve u skladu sa mjerama. Ono što bih rekao da je bilo jako, jako zahtjevno ljeto, znači ono što volim reći, složenije puta pet. Međutim, evo, uspjeli smo, rezultati su fantastični. Dakle, mi na području naše Medulinske rivijere još uvijek imamo 18.000 gostiju, što je iznenađujuće dobro, gotovo je 10% bolje nego 2019. znači u 9. mjesecu. Ukupno je ovoga ljeta u crkvi Svete Anježe održano 6 koncerata klasične glazbe na kojima su nastupili sve domaći glazbenici.